Poštovani gledatelji, dobra vam večer. Dobrodošli u emisiju Loto 6. Prije samog izvlačenja pogledajmo za koje to iznose igramo večeras. U ovom 24. kolu igramo za jackpot u iznosu od 2.784.639,24 kuna. U igri Joker jackpot iznosi 1.789.837,50 kuna. Igrate Joker jer su dobici čak 2,5 puta veći, pa pogledajmo i za koje to iznose igramo večeras. 6 0 5 4 8 7 Dobita kombinacija u igri Joker glasi 6 0 5 4 8 7 Vedra si, vesela i nasmijana. Vidiš se u ulozi voditeljice. Prijavi se, postani nova loto djevojka i budi lice koje će donositi sreću. Više informacija potražite na lutrija.hr. Tri. Dvadeset devet. Trideset tri. Dvadeset. Dvadeset sedam. Dvadeset tri. I čekamo još dopunski broj. A dopunski večerašnji broj je 34. Dobitna kombinacija ovog kola glasi 3, 20, 23, 27, 29, 33 i dopunski broj je 34. Vrijeme je sada za poruke Hrvatske lutrije. U ovoj igri su znanje, planiranje i eliminiranje. U igri su ljubav, sreća i strah. U igri je pobjeda, poraz i strast. Crobet, sve je u igri. Zamisli, igraj, doživi i ostvari. Zamisli još bogatiji Eurojackpot do 900 milijuna kuna. Izvlačenje i utorkom i petkom. Eurojackpot. Još bogatiji Eurojackpot. Igraj i utorkom i petkom. Poštovani gledatelji, pogledajmo sada dobitke ovog kola. U ovom kolu jackpot u igri Joker nije pogođen. Nisu pogođene ni šestica, kao što vidimo, ni dobitak 5+1, ali zato su nam tu ostali visoki i vrijedni dobici. Čestitke svim našim sretnim dobitnicima, evo i što nas to očekuje u sljedećem kolu. U sljedećem kolu igri Joker igramo za jackpot od 1.900.000 kuna. Šestica iznosi 2.800.000 kuna. Odigraj tri kombinacije Eurojackpota i uzmi gratis 15 kuna za novu kombinaciju Eurojackpota. Zamisli, igraj, doživi i ostvari. Odigraj Eurojackpot za 75 milijuna kuna. Sretno! A do sljedećeg susreta, poštovani gledatelji, lijep pozdrav!
Poštovani gledatelji, u ovom 24. kolu igri Loto 6 izvučena je sljedeća dobitna kombinacija. 3, 20, 23, 27, 29, 33 i dopunski broj je 34. U sljedećem kolu igri Joker igramo za jackpot od 1.900.000 kuna. Šestica iznosi 2.800.000 kuna. Do sljedećeg kola, poštovani gledatelji, lijep pozdrav!